Ja sam Anšik, ja sam vaša domaćica sa Školjnika i mi smo sada u ovoj predivnoj zgradi. Vam se sviđa? Da. Vam se ne. Sviđa ovaj fot? Ne! Kako vam se ne sviđa? Onaj dio iza vas mi se ne sviđa. Dobro, taj dio nećemo gledati, gledamo ovaj dio ovdje. Dobro. Pa ja mislim da mi se, meni se naravno sviđa, zato što sadržava neki poseban duh u sebi, povijesni. I kako je inače i jako puno maštam o svemu, tako sam ja maštala i ovoj zgradi. Kako će ona izgledati u 2020. godini? Pa imali ste prilike vidjeti rezultate jedne umjetničke suradnje između Ive Korbar i mene. I način na koji smo mi pristupili ovim lokacijama je takav da smo u stvari pokušali osjetiti što ovi prostori u trenutku u kojem mi sada radimo u njima trebaju. I isto tako smo probali vidjeti koje su naše mogućnosti intervencije. Znači, na jedan intuitivan način vidjeti što prostor treba. Bila sam posta. Bolno i svježe. I mirisala sam na milenjaki. Ono što smo željele dati, odnosno mogu govoriti za sebe, je da se prostor Ričine uvaži kao jedan živi prostor, kao prostor koji donosi svoje bogatstvo i koji ima pravo na svoj tok. I da se uvaži ne samo kao nekakav resurs, nego da se uvaži kao prostor, kao prijatelj, kao ključan prijatelj grada Rijeke. Sam se nekako pitala kako tako mala rječica ima tako moćno ime, Riječina ili Ričina. I u stvari tek kroz istraživanje i u susretu sa njenom stvarnom prirodom, koju sam imala prilike upoznati i kroz susrete sa lokalnim stanovnicima koji su nas vodili uz Ričinu, vidjela sam kako je to u stvari rijeka prekrasna, moćna, prelijepa, ali u isto vrijeme koliko je ono i zatrta i devastirana i presušena i kako u stvari život u toj rijeci je na rubu izumiranja. Ja sam Ana Marija Drezga, ja u predstavi glumim Anšik, domaćicu sa Školjića i u početku uvodim publiku u tursku kupelj i u rimsku kupelj i kasnije, kako predstava odmiče se prema kraju, na kontu sudjelujem u prikazivanju emocije kroz pokret i kasnije, znači već pri samom kraju, odvodim publiku do Export drva gdje publika ispisuje svoje dojmove o predstavi koju su upravo pogledali. Živopisno, osobno, sa puno mjesta za vlastitu interpretaciju, a opet uz jako lijepo vodstvo. Definitivno nestvarni gradovi. Svaka scena koju smo prošli je po nečemu bila zaista osobita. Isto tako i zvukovi. Momenti kada možemo stati, zastati, a inače kroz život tako užurbano prolazimo. Pa je bilo jako lijepo stat, disat, doživjet, vidjet, slušat, mirisat.